prizori kao iz industrijske zone, a ne malog turističkog mjesta u Dalmaciji. Ivana Pločinkić, srednjoškolska je profesorica koja se bori protiv nesavjesnog investitora, kaže zbog svoje djece. I ove amaterske snimke prikazuju kako se za jačeg vjetra otpad raznosi. Zabrinuti smo za život, zabrinuti smo za zdravlje, zabrinuti smo za napredak općine, zabrinuti smo, kako vam rekla, kad vjetar puše, pitamo se jel smijemo izaći na ulicu, jel ne smijemo izaći na ulicu, hoćemo li voditi djecu, u kojem smjeru vjetar puše. U vrijeme socijalizma ovdje je bila tvornica Ferolagura. Otkupili su je britanski investitori koji su najavljivali gradnju turističkih sadržaja, ali su umjesto toga bez potrebnih dozvola eksploatirali ferokrom i ostavili za sobom oko 250 tisuća tona otpada. Prema nagodbi s državnim odvjetništvom iz 2017. investitor se obvezao Republici Hrvatskoj za eksploataciju mineralnih sirovina isplatiti više od 3 milijuna eura i zatezne kamate. Država se obvezala da će preuzeti sanaciju ovoga područja, ali ni 5 godina kasnije od toga nema ništa. Ministarstvo je u februaru ove godine donijelo odluku radi provođenja pripremnih radnji za sanaciju tvorničkog kruga. Postupak određivanja načina, troškova i dinamike sanacije je u toku i tek po jasno definiranim troškovima bit će moguće odrediti izvore finansiranja. U obećanja države i resornog ministarstva Dugoračani sve manje vjeruju. Ponadali su se da će ministarstvo krenuti u taj proces, međutim evo do dana današnjega ništa. Dakle, obećanje na obećanje zadnjih 20 godina, a zapravo se ta opasna troska taloži u plućima stanovnika Dugog Rata. Ako općina ne dobije to zemljište, mislim da će ovako izgledati za 2, 3, 5 godina s obzirom na inertnost naše države. Investitori s javnošću komuniciraju samo preko odvjetnika. On odbija odgovoriti zašto nisu sanirali trosku jer još traju sporovi s državom. Postoje dva postupka na Trgovačkom sudu gdje se u završnici dogovaraju mirna rješenja. Dugoračani su pozivali Zavod za javno zdravstvo da istraži imaju li veze teška oboljevanja u mjestu s udisanjem prašine od raznesene troske. Dok se teren ne sanira, kažu, neće živjeti u miru. Branimir Zekić, Al Jazeera, Dugi Rat.